Ono što obilježava na život predavanja je rad. Jednostavno sam to da mi rad. Da je teško naći pjesmu koja mu pisati to. Da smo izabrali jednostavno, da svima znamo pjesmu. Poste, ribara, težava. Počela se
sedma godina tebi počinje 10. Matematički ispravno. I on je jedini svećenik naše biskupije koji je u svom svećeničkom radu prošao sve otoke. Sve sam vidio, sve sam vidio. Dakle, Kronovanje prošao je Brač, Hvar, Vis, Brač, Hvar u tih 10 godina. I evo, on je isto dobri grup i dare kao na Hvaru, ili je on uvijek dobra pjesma i tako. Mi kad smo ovo, evo da vam jasno ga zvao da dođe tu za fjeru. Evo, pa dođi tu uvečan prije, ko su malo tamo mene, što mi spet zapiva. Ako nam ona prije neki koncert, kako nam postavamo, mi smo ovdje svirati tako u kuću, i svirali bi slično ovo. Kako možemo pred drugima, ako čak sam nijemo. Negdje ljudi postoje,